Dakle, razgovarajmo o laganim običnim lancima. Lanac za teške uvjete, koji je ovaj ovdje, teži je od laganog lanca jer je debljina materijala tanja. Ovo je, dakle, lanac s tanjom debljinom materijala u usporedbi s lancem za teške uvjete. Razlog tome je što lanac za teške uvjete pokreće deblja osovina debljine 10 ili 12 mm. To bi bila osovina od 3/8 ili pola inča. Ali lagani lanci su namijenjeni više za osovine od 6 ili 8 mm, što je ili četvrtina inča ili 5/6 inča. Dakle, ovi lanci, lagani lanci, su lagani i imaju običan lanac, što znači da nema reznih wolfram karbidnih umetaka pričvršćenih na rub. A ovi se uglavnom koriste za uklanjanje kamenca ili čišćenje cijevi, uklanjanje začepljenja unutar PVC cijevi, jer su wolfram karbidni umeci namijenjeni za upotrebu unutar metalnih ili glinenih cijevi. Ovdje možete vidjeti da ima jedan lanac za manje promjere, a zatim se naravno broj lanaca povećava ovisno o promjeru cijevi do 3 lanca, kao što možete vidjeti ovdje. Također dolaze s glavom za bušenje ili bez glave za bušenje, ovisno o odabranoj opciji. Ali opet ovi lanci se uglavnom koriste za uklanjanje začepljenja u PVC cijevima. Mini verzija je svojevrsni hibrid između kružnog lanca i običnog lanca. Nadam se da je to korisno. Hvala na gledanju